Poštovane kolegice i kolege, odmah u startu ja neću dugo, nadam se, ali odmah u startu da kažem da ćemo mi ovo izvješće podržati jer ga smatramo objektivnim, preglednim, relevantnim i zapravo to je jedno specifično očitovanje duha nacije i društva u kojem se trenutno nalazimo, naravno i tih nekih socijalnih, ekonomskih, kulturoloških implikacija itd. Budući da je ovdje puno toga rečeno, ja ću se ograničiti na nekoliko stvari, ali prije svega oko ove neovisnosti pravobranitelja, općenito svih naših pravobranitelja, pa onda i pravobraniteljice za djecu. Mislim da bi, ja nisam pravnik, ali ono što mislim da bi bilo dobro, a to je da pravobranitelji svi budu zapravo birani na 8 godina, ali da imaju status nezamjenjivosti kao ustavni suci, osim, ne znam, ako u nekim stvarima ne naprave ono što je protivno svim uzusima i normama. I time bi zapravo sve te priče onda prestale, jer doista ubiti glasnika pravobranitelja ili pravobraniteljicu zato što donosi loše vijesti, odnosno analizira konkretno stanje u društvu pa upozorava, umjesto da budemo zahvalni, mi zapravo to vidimo kao neki problem. Ja doista nisam shvatio gospođu pravobraniteljicu da išto govori o tome da nju ne treba kritizirati, nego je naprosto upozorila na jednu činjenicu koja je po meni također evidentna. Gdje je onda neovisnost toga čovjeka koji po prirodi stvari će iznositi neugodne stvari za društvo? Naprosto to mu je zadaća. I onda ste vi zapravo dođete u jednu situaciju da zapravo počinjete nekom vrstom autocenzure, ovisi o čovjeku, se ponašati da, jer znate da negativno izglasavanje može doprinijeti tome da budete smijenjeni. Niko nije nezamjenjiv, ali mislim da bi ovaj prijedlog koji sam dao, znači o toj nezamjenjivosti, bio dobar put za tu neku, kako da kažem, samostalnost i neovisnost svih pravobranitelja. Tako da, evo to, toliko o ovome. Kada je govorila o 5 ključnih problema za djecu, pravobraniteljica je govorila o siromaštvu, nepovjerenju u sustav, o tome da nema potpore za roditelje itd. I zapravo time je očitala jednu malu, možemo reći, poruku svima nama, kojima je puna usta demografije, kako zapravo demografske politike, 1000 evra pa ćemo mi to riješiti, 1000 evra je ništa. To nije nikakva demografska politika, to je smiješno, jer se zapravo iz ovoga vidi što bi bio bit demografske politike, a nažalost cijeli niz stvari ovdje ne funkcionira. Prije svega neusklađenost, recimo, zakona, nadležnosti. Ako krenete od predškolskog odgoja, predškolski odgoj je u nadležnosti lokalne samouprave, on ga financira, a standarde donosi ministarstvo, donosi država. I sada onaj tko propisuje standarde, bilo bi logično da i plaća te standarde. Lokalna samouprava nema novaca za to. Primjerice, Osijek je relativno, ajde recimo, veći grad pa ima nešto novaca, ali ako biste gledali u Centru za predškolski odgoj koji ima nekih 30-ak nešto manje vrtića, znači obuhvaća zapravo većinu onoga što se u Osijeku zbiva na planu predškolskog odgoja, onda tamo fali barem 50 odgajateljica da bi se poštovali standardi. To kad kažete gradonačelnik koji se hvata za glavu jer naravno nema novaca, ni u ludilu mu ne pada. Ako dođe kontrola, ono upozorava na tu činjenicu. Šta ćemo onda? Pred ove, tu je već jedan problem. A nastavno to što u glavama roditelja vrtići ne služe za odgoj djece. Naravno čast izuzecima, ali uglavnom im služe za čuvanje djece. I to je jedan veliki također problem. Tako da tu nedostaje ne samo odgojitelja, nedostaje logopeda, defektologa, psihologa, pedagoga, čega god hoćete. I to sve zapravo treba plaćati lokalna samouprava i neka plaća, ali onda ju treba poduprijeti o tome, a ne naprosto dići ruke od svega toga. Kada govorimo o tim izvješću kao takvom, ja sam nekoliko stvari mi se čini interesantnim, ne možda najbitnijim, ali interesantnim, jer evo, na pragu smo novih izbora, a pravobraniteljica govori o da je prošla godina bila obilježena parlamentarnim izborima, gdje je zapravo problem političari i djeca. Sad ćemo ponovo imati navalu svega toga, gdje će političari biti dobri, gdje će se uglavnom slikati sa djecom, i to samo po sebi nije grijeh, naravno. Djeca će biti ponovo u fokusu, ali gdje je ta granica koja će reći što je zlouporaba, što nije zlouporaba? Ja tu granicu vrlo teško mogu vidjeti i na zakonskoj i na bilo kojoj drugoj osnovi. Jedina granica koju vidim, to je granica u nama samima, u nekoj našoj moralnoj svijesti, savjesti i o tome što smatramo da su vrijednosti, što treba činiti i što ne treba činiti. Ali istovremeno smo političari, pa ćemo za taj neki vražji glas
učiniti korak više, što svakako nije dobro. To se naravno čini onda ne samo u odnosu na politiku, to se čini i u odnosu na privatne interese, na korporativne interese, pogledajte reklame, djeca u reklamama i tako dalje, prema tome to je sve nešto što je vrlo sporno. Također se gospođa osvrnula i na štrajk prosvjetnih radnika. To je također nešto što je vrlo osjetljivo i čemu svjedočimo da može ponovo doći do problema. Ja? A sada kako, na koji način ćete vi zapravo ostvariti kao prosvjetni radnik svoj štrajk ako na neki način ne zlouporabite djecu, kad kažem naravno mislim pod navodnicima. To drugim rječima znači poruku koju šaljate možete samo poslati tako da prekinete nastavu sa djecom. A kaže se da sve se mora činiti u interesu djece. Pa u interesu djece znači da postoji permanentno obrazovanje. Ali ako želite ostvariti svoje ustavom zagarantirana prava, vi se morate poslužiti nekim sredstvima, nekim oruđima koja su vam dana. Ono što mislim da je jedino bitno u cijeloj toj priči, a to je, i što nije floskula, a to je da ne treba, nastavnici ne bi smjeli pozivati djecu da ne dođu u školu. To je ono što nastavnici trebaju učiniti. A sve ostalo je zapravo legitimno sredstvo borbe i naprosto zato što doista ako pogledate plaće tih ljudi, da to su ljudi koji su u pravilu sa visokom stručnom spremom, a sa vrlo niskim primanjima. Kada govorimo o tjelesnom kažnjavanju djece, ono je u odgojne svrhe kažnjivo. Svi zaposleni u odgojnim, obrazovnim, zdravstvenim i vjerskim ustanovama, vjerske su tu posebno na neki način u fokusu, bi trebali biti interese, ne zato što su vjerske, nego zato što su zatvorenije po prirodi stvari, zatvorenije odnosno na druge, pa mnoge stvari koje se tamo dešavaju zapravo ne izlaze na vidjelo, nažalost. Jel? Vidjeli i sami smo svjedoci, čitamo novine što se zbiva u svijetu, na planu seksualnih zlostavljanja, što ne znači da u drugim segmentima toga nema, ali ovdje ga ima, tu je posebno osjetljivo. Ako čitamo da se u svijetu to dešava, mi smo dio svijeta, pa valjda se to dešava i kod nas. Ja ne bih želio da se to kod nas dešava, ali pretpostavljam logikom stvari da se to dešava i kod nas. Pa je to na neki način nešto, jedna terra incognita koja se ne dodiruje i koja se naprosto, o kojoj se na neki način ne govori. Ili možda nema razloga, možda je sve idealno, ako je sve idealno, onda super. Znači, svi su oni dužni koji rade u tim institucijama prijavljivati nasilje nad djecom i prema predloženim novostima u Zakonu o zaštiti od nasilja u obitelji povećavaju se kazne od 7.000 do 10.000 kuna, pa kazna zatvora od 45 dana, pa ako se ponovi djelo onda se kazna povećava na 15.000 kuna, a kazna zatvora na 60 dana. Međutim, sve to meni se čini dosta malo. Ja doista nisam čovjek koji je za čvrstu ruku, za neki rigorizam, ali ako smo u prometu učinili to da doista drastično kažnjavamo vozače, ja vrlo često plaćam kazne pa znam da me to košta, u kućnom budžetu dosta, vozim nepažljivo, verovatno, ali činjenica je jedna da onda, znači, pogotovo ovdje gdje su djeca u pitanju, te kazne bi morale biti daleko žešće, daleko, naprosto da sama kazna odvrati počinitelja u najvećoj mogućoj mjeri na ono što namjerava ili što će činiti. Jel? Tako da, kada se govori o netoleranciji nasilja nad djecom, onda moramo znati da se zapravo time želi reći da ako se tolerira nasilje u obitelji ili bilo gdje dalje, da je to onda poruka javnosti da je nasilje dozvoljeno sredstvo, legitimno sredstvo ponašanja u nekim društvenim grupama, u situacijama gdje ste fizički jači. I to naprosto treba iskorijeniti, jer to je doista jedno zlo koje postoji u društvu. I pravobraniteljica je činila, odnosno njena ekipa je radila jedno istraživanje koje pokazuje, ja sam bio zaprepašten time, da 37% mladih iskazuje vjerojatnost da će kao roditelji koristiti tjelesno kažnjavanje kada budu u situaciji da budu roditelji. I to se odnosi na sve socioekonomske grupe. Znači, to nije da se sad odnosi na neke manje obrazovane, neke, ne znam, kako god da nazovem te zajednice. Znači, bez obzira da li se radi o krajnje tradicionalnim ili krajnje liberalnim obiteljima, sredinama, ti mladi uglavnom misle da je nasilje dozvoljeno sredstvo. Naravno, kad kažem nasilje, valjda svatko od koje je bio otac ili majka, pa vjerojatno je ponekad klepio svoje dijete, tek toliko, jel? Ali to ne mislim da je nasilje. Jako naravno ovime izazivam nešto što će reći ne, to se ne smije činiti i tako dalje. Vjerojatno ne, ali činjenica je jedna da pod nasiljem smatram ipak nešto drugo. Tako, a da o psihološkom zlostavljanju i da ne govorim. Također mislim da je vrlo važno što je pravobraniteljica upozorila na takozvanu djecu u pokretu, na izbjeglički val, na djecu koju smo viđali
i u koju se bojim da ćemo ponovo viđati kada izbjeglički val krene i dođe do nas. Da li će doći, ne znam, ne bi volio, ali činjenica je da situacija nije obećavajuća. I to upozoravam stoga što su dve stvari zaključene i što mislim na čemu treba insistirati i kod pravobraniteljice, a to je da djeca koja nemaju roditelje, u tim perturbacijama se izgube roditelji, nestanu roditelji, ko zna što se sve zbiva, da se toj djeci da skrbnik, jel? I da se zapravo jednim terenskim radom, kontrolom, zapravo na neki način osiguraju standardi po najvišim međunarodnim mjerilima za tu djecu. Govorim to stoga što je često bilo u našim novinama, medijima i među ljudima govora o tome kako televizija namjerno prikazuje djecu da bi zapravo izazvala empatiju, sažaljenje prema migrantima, jer onda naravno svi smo osjetljivi na djecu, pa kad vidimo one okice, one jadnu djecu, da je to nešto što nas onda na neki način tjera da budemo kao dobri prema njima, a oni to ne zaslužuju. Jel? Mislim da je to vrlo nisko i vrlo podao način razmišljenja, jer doista zapravo ako je interes djece prije svega u fokusu, vidimo tu djecu. Pa svatko ko napušta svoj dom i kreće na taj put, a ne može odlučivati jer je dijete, jer mora ići sa svojim roditeljima, njega moramo zaštititi bez obzira što je pozadina, a ja vjerujem da je pozadina naprosto bolji život, bijeg od rata, sve ono što smo i mi prošli prije 20-30 godina što se zbivalo na ovim prostorima. I sada još jednu stvar, to je takozvano pravo na očuvanje osobnosti. Pa to ću reći samo stoga što mislim da ovdje se radi o pravu na spolni i rodni identitet i odnosi se na ostvarivanje prava i interesa djece s rodnom distrofijom. Ja bih to zapravo pokazao kroz jedan primjer koji je prisutan u društvenim mrežama. Pokrenuta je jedna planetarna akcija na temu transrodnosti, gdje zapravo, hajde recimo ti radikalno, ekstremno konzervativni krugovi od rimokatoličkih do protestantskih, ne isključujem, jer tu razlike nema, jel? Zapravo provode jednu akciju Snježne kraljice, filma Snježna kraljica protiv kraljice Elze. Ja kao djeda to znam jer kupujem svoje unuci to, pa moram biti upućen u te stvari. Jel? Gdje se zapravo govori da se na jedan perfidan način želi, a koliko ja znam Disneyva produkcija, jel, da se želi na neki način promovirati homoseksualizam i niske ljudske strasti i da je to zapravo rađeno po nalogu LGBT grupe i da zapravo one na neki način zagovaraju to pravo, jer je jedna tineđerka tamo nešto napisala kako kraljica Elza zapravo ne očekuje princa na konju da se zaljubi, da vječno i lijepo žive, nego da straži neku srodnu dušu ženskoga roda. Jel? E sad nama to smeta. Naravno, mnogima to smeta sa, ne znam, imaju predrasude, stereotipe i tako dalje, ali ne smeta da se recimo neka kraljica zaljubi u robota, da se zaljubi u ovoga čudovište, da se zarobi bilo što drugo, ali ovo smeta. Znači, da prosto upozoravam na jednu stvar, to je vrlo osjetljiva tema i zato bi trebalo na neki način, u čemu je opasnost? Da se zapravo na neki način negira ta stvarnost, realnost koju živimo, a to je prihvaćanje svog pravog rodnog identiteta. To je nešto što vi se s tim možete boriti, ali to je nešto što vas određuje. To se naprosto mora prihvatiti. Budući da sam već pri kraju, ja bi samo onda prešao na nekoliko tehničkih stvari još, a to je prijedlog povećati što je moguće više istraživanja po ovim pitanjima, povećati sredstva za rad pravobraniteljice i njene ekipe, jer im nedostaje ljudi, od 23 planirana 16 službenika radi, što je više moguće obilaziti ustanove, institucije za skrb djece, jer to je zapravo onda neka vrsta i kontrole, pa onda hoćete, nećete tjerati ljude da ipak vode računa o tome što radi. Ja vjerujem da je to naporno, terenski rad malo azima, ali to je nešto što zapravo daje, čini mi se, rezultate. I to bi bilo sve. Zahvaljujem. Replika, uvaženi zastupnik Ladislav Ilčić. Poštovani gospodine Pecnik, da riješimo ovu neovisnost. Dakle, gospođa pravobraniteljica ima dužnost jednom godišnje nama podnositi izvješće. Mi smijemo reći jel se slažemo, jel smo zadovoljni ili nismo. Dakle, ona je na neki način ovisna o nama. Jednako kao što i mi možemo 4 godine, ona može godinu dana raditi uvjetno rečeno što hoće, naravno u okviru svojih zakonom predviđenih mogućnosti i nakon toga mi ocjenjujemo. Jednako tako i vi i ja. 4 godine za vrijeme svojeg mandata možemo raditi što hoćemo, naravno u okviru naših zakonskih pretpostavki, i nakon toga izlazimo pred građane i oni nas ocjenjuju.
hoćete li vi ili ja ponovno biti u Saboru ili ne. I po Ustavu Republike Hrvatske sva vlast proizlazi od naroda. Prema tome, mi smo ovisni o narodu jer smo njihovi izaslanici, gospođa pravobraniteljica je ovisna o tom istom narodu koje mi ocjenjujemo kao predstavnici, kao zastupnici tog naroda, da riješimo konačno tu neovisnost. Prema tome, kad gospođa pravobraniteljica se žali na to da ona, da mi možemo jednom godišnje valjda srušiti njezino izvješće i da je to izraz neovisnosti, odnosno da na taj način rušimo njezinu neovisnost, odnosno nezavisnost, onda jednostavno nema pravo. I druga stvar, kad govorite o, čekajte, zapisao sam, radikalnim, ekstremnim katoličkim i protestantskim strujama koji valjda paranoično strepe od dva princa ili dvije princeze, i moram vas samo obavijestiti da da, ako proučite homoseksualnu propagandu i ILGU i sve što oni rade, da, oni imaju u zacrtanim svojim ciljevima da kroz dječje priče promoviraju homoseksualnost. Dakle, to nije stvar naše paranoje, nego njihove agende. Dakle, to je jednostavno činjenica. Jer ja želim kao otac djece da moja djeca čitaju priču sa dva princa? Ne želim. I imam na to pravo. Vi svojem djetetu možete davati same priče sa dva princa i dvije princeze, ali ja imam kao roditelj pravo reći da ja to ne želim. Hvala lijepo. Koji je odgovor na repliku uvaženog zastupnika Jaroslava Pecnika? Što se tiče pravobraniteljice, mislim da je sve rečeno, ne treba ponavljati, vi ste to ponovili nekoliko puta, ja sam malo gluplji, ja sam shvatio o čem se radi, ali evo imam neki svoj stav o tome. A što se tiče ovoga što sam pričao o Elzi i svemu tome, naprosto sam se htio malo i možda i našaliti, ali sad ste me uvjerili jednu stvar, da je mašta moralnih čistunaca zapravo fantastična. Što vama sve pada na glavu, to meni nije palo u pamet. Zahvaljujem. Replika uvažena zastupnica Sandra Krpan. Izvolite. I poštovana pravobraniteljice i kolega Pecnik, u svom izlaganju dotakli su se štrajka. Ovdje samo želim istaknuti da ne bih nazvala neprimjerenim pozivati djecu da ne dolaze na nastavu tih dana. Znate zašto? Zato što je sigurnost djece najvažnija. Na ravnatelju ustanova je da osigura tu sigurnost. To je nemoguće učiniti kada je cijelo učiteljsko vijeće u štrajku i ne bi se složila da je pozivati djecu da ne dođu taj dan na nastavu, da je to odustajanje od njihovog prava na obrazovanje, nego su tu učitelji stavili ispred pravo djece na sigurnost. Ja osobno imala sam vrlo pozitivna iskustva i sa sindikatima u vrijeme organizacije štrajka. Kolektivnim ugovorom je propisano koji se poslovi ne smiju prekidati za vrijeme štrajka i doista mogu reći u svojoj školi Primorsko-goranskoj županiji da se toga i pridržavamo. Pravo djece na sigurnost je puno važnije u tim danima od prava djece da im se taj dan ukine obrazovanje. Hvala. Odgovor na repliku uvaženi zastupnik Jaroslav Pecnik. Ma ja se s vama mogu složiti u toliko što doista smo čuli da ti smješteni kapaciteti nisu baš podobni, podesni, ali ja sam zapravo više govorio o jednom drugom aspektu. Naravno, respektiram i ovo što vi govorite, na koncu sam nastavnik, radim, pa znam otprilike o čemu se tu radi, ali sam zapravo htio reći da ako već idete u taj štrajk, onda, kako da kažem, barem djecu poštedite toga da im se naprosto ne igramo igre, dođite, pa onda evo nema nastave. Znači u tom smislu naprosto da se odigra jedna poštena fair igra, a ja sam sam u svom govoru govorio o tome, odnosno o ovom istupu, da sam potpuno svjestan da je zapravo vrlo teško prosvjetnim radnicima izvesti štrajk, a da zapravo kako ćete, a djeca jesu tamo. Prema tome već u startu imate jedan problem i jednu, kako da kažem, kontroverzu, ako tako mogu reći. Hvala. Zahvaljujem. Replika uvažena zastupnica Marija Budimir, izvolite. Hvala potpredsjedniče. Poštovani kolega Pecnik, evo da, složit ću se i ja, štrajk je legitimno pravo prosvjetnih radnika i kao što je kolegica rekla, ravnatelj koji nije član sindikata dužan je osigurati uvjete za djecu koja dođu na nastavu i prosvjetni radnici koji štrajkaju obvezni su biti u školi, ali ne održavaju nastavu, što znači da oni mogu sjediti i u svojim učionicama ili u zbornici, zavisno od organizacije samog sindikalnog povjerenika i brinuti o sigurnosti te djece. A ja bih se osvrnula na onaj dio vašeg izlaganja koji se stvarno ne mogu složiti,
kada ste rekli da svako od nas je sigurno ponekad udario dijete po guzici. Mi znamo da u zakonu je svaki oblik fizičkog kažnjavanja kažnjivo i u sabornici ovaj mi ne bi trebali to opravdavati jer samim time potičemo i kršenje zakona. Tako da kolega, evo kako je bilo prije 30 godina i sada i zakoni su bili drugačiji, ne bi se složila u tom dijelu s vašim izlaganjem. Odgovor na repliku uvaženog zastupnika. Evo ja odmah priznajem svoj grijeh, ali ako netko može pripisati svoj rad ili može se lažno predstavljati, postati sudac Ustavnog suda, valjda ja zato što sam napad lupio po stražnici svoga sina mogu konkurirati za novi sastav Sabora. Hvala. Zahvaljujem. Replika uvaženi zastupnik Miro Bulj, izvolite. Hvala lijepa. Kolega Pesnik, naravno kad govorimo o pravobraniteljici za djecu, dijelom ste bili u pravu da se djeca koriste i kod slučaja kad je štrajk, kad je prosvjet i tako. I naravno da to moramo gledati sa više strana. Možda da se ostvari njihova prava, a možda da se i ne ostvari, naravno. Međutim, ključni problem, neću ulaziti ovaj vaš svjetonazorski dio istupa, svaki ima pravo demokracije da iznese svoj nastup, s kojim sad ne moram slagati, naravno. Međutim, ovdje pravobraniteljici poruka, po Ustavu, pogledajte najbolje na djecu, sva djeca nemaju ista prava u Republici Hrvatskoj. To je bar u ovim ključnim elementarnim stvarima u ovom siromašnom društvu, pogledajte u dijelovima nerazvijenih područja, brdsko-planinskih područja naše Slavonije, jer tu djeca nemaju apsolutno nikakva prava. To su slabe općine, znači općine, gradovi, lokalna samouprava koja nema proračunska sredstva i to je ključ. Tu djeca nemaju besplatne udžbenike, nemaju osiguran prijevoz, bez obzira, nemaju uopće mogućnost da im dođe vozila, ali niko nije zainteresiran od prometnika da u javnim natječajima da uopće dođe do tih mjesta. Ta djeca nemaju kako udžbenike, tako ni za marendu, osnovnu, znači dnevnu marendu da mogu kupiti nešto, jer to su siromašni krajevi, to su nezaposleni. Tu je ključ problema, ta socijalna podijeljenost Hrvatske, sve se svelo na par gradova i u velikim gradovima je problem. Međutim, ovi krajevi su, tu je najveći problem ta decentralizacija koja nije provedena i regionalni razvoj koji bi trebao biti puno pravičniji prema nerazvijenim krajevima. Onda je tu osnovni ključ problema i najveći problem, decentralizacija, a poglavito slabo razvijena područja, taj regionalni razvoj je bio apsolutno promašena politika. Ja mislim da je to ključ problema, bar ravnopravno ta djeca da imaju osnovne stvari da bi se mogli školovati, da bi mogli napredovati. Hvala lijepo. Odgovor na repliku uvaženi zastupnik Jaroslav Pecić. Evo, kratko, ja mislim da je pravobraniteljica u svom istupu jasno naznačila da je siromaštvo jedan od temeljnih problema i s vama se mogu samo složiti u tome.